Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. Isus, prolazeći, ugleda čovjeka slijepa od rođenja. Zapiteše ga njegovi učenici: Učitelju, tko li sagriješi, on ili njegovi roditelji, te se slijep rodio? Odgovori Isus: Niti sagriješi on, niti njegovi roditelji, nego je to zato da se na njemu očituju djela Božja. Dok je dan, treba da radimo djela onoga koji me posla. Dolazi noć, kad nitko ne može raditi. Dok sam na svijetu, svjetlo sam svijeta. To rekavši, pljune na zemlju i od pljuvačke načini kal, pa mu kalom premaza oči i reče mu: Idi, operi se u kupalištu Siloamu, što znači poslanik. Onaj ode, umije se pa se vrati gledajući. Susjedi i oni koji su ga prije viđali kao prosjaka, govorili su: Nije li to onaj koji je sjedio i prosio? Jedni su govorili: On je. Drugi opet: Nije, nego mu je sličan. On je sam tvrdio: Da, ja sam. Na to ga upitaše: Kako su ti se otvorile oči? On odgovori: Čovjek koji se zove Isus, načini kal, premaza mi oči i reče mi: Idi u Siloam i operi se. Odoh dakle, oprah se i progledah. Rekoše mi: Gdje je on? Odgovori: Ne znam. Tada odvedoše toga bivšeg slijepca farizejima. A toga dana, kad Isus načini kal i otvori njegove oči, bijaše subota. Farizeji ga počeše iznova ispitivati kako je progledao. On im reče: Stavio mi kal na oči i ja se oprah i evo vidim. Na to neki između farizeja rekoše: Nije taj čovjek od Boga, ne pazi na subotu. Drugi su pa govorili: A kako bi jedan grešnik mogao činiti takva znamenja? I nastade među njima podvojenost. Zatim ponovno upitaju slijepca: A što ti kažeš o njemu? Otvorio ti je oči. On odgovori: Prorok je. Židovi ipak ne vjerovahu da on bijaše slijep i da je progledao, dok ne dozveše roditelje toga koji je progledao i upitaše ih: Je li ovo vaš sin za kojega tvrdite da se slijep rodio? Kako sada vidi? Njegovi roditelji odvrate: Znamo da je ovo naš sin i da se slijep rodio, a kako sada vidi, to mi ne znamo. I tko mu je otvorio oči, ne znamo. Njega pitajte, punoljetan je, neka sam o sebi govori. Rekoše tako njegovi roditelji, jer su se bojali Židova. Židovi se doista već bijahu dogovorili da se iz sinagoge ima izopćiti svaki koji njega prizna Kristom. Zbog toga rekoše njegovi roditelji: Punoljetan je, njega pitajte. Pozvaše stoga po drugi put čovjeka koji bijaše slijep i rekoše mu: Podaj slavu Bogu, mi znamo da je taj čovjek grešnik. Na to im on odgovori: Je li grešnik, ja ne znam. Jedno znam, slijep sam bio, a sada vidim. Rekoše mu opet: Što ti učini? Kako ti otvori oči? Odgovori im: Već vam rekoh i ne poslušaste me. Što opet hoćete čuti? Da ne kanite i vi postati njegovim učenicima. Na to ga oni izgrdiše i rekoše: Ti si njegov učenik, a mi smo učenici Mojsijevi. Mi znamo da je Mojsiju govorio Bog, a za ovoga ne znamo ni odakle je. Odgovori im čovjek: Pa to jest čudnovato da vi ne znate odakle je, a meni je otvorio oči. Znamo da Bog grešnike ne uslišava, nego je li tko bogobojazan i vrši li njegovu volju, toga uslišava. Odvijeka se nije čulo da bi tko otvorio oči slijepcu od rođenja. Kad ovaj ne bi bio od Boga, ne bi mogao činiti ništa. Odgovore mu: Sav si se u grijesima rodio i ti danas učiš. I izbaciše ga. Doćo Isus da su onoga izbacili,
pa ga nađe i reče mu: Ti vjeruješ u Sina čovječega? On odgovori: A tko je taj, Gospodine, da vjerujem u njega? Reče mu Isus: Vidio si ga, te onaj koji govori s tobom. A on reče: Vjerujem, Gospodine. I baci se ničice predanj. Tada Isus reče: Radi suda dođoh na ovaj svijet, da progledaju koji ne vide, a koji vide da oslijepe. Čuli to neki od farizeja koji su bili s njime, pa ga upitaju: Zar smo i mi slijepi? Isus im odgovori: Da ste slijepi, ne biste imali grijeha. No vi govorite: Vidimo, pa grijeh vaš ostaje. Hvala Isus i Marija, dragi, podsmo vaši, radosno razmišljamo o Božjoj riječi. Nedjelja je dan uskrsnuća, dan pobjede. Evo, zaista svakova nedjelja u korizmi nam je mali uskrs i zbog toga se nedjeljom ipak malo više radujemo, malo više častimo, malo više razmatramo onome što nas čeka jednoga dana, a čeka nas slava, je li tako? Evo, danas Isus govori o ozdravljenju, odnosno vidimo cijelo jedno evanđelje o ozdravljenju jednog slijepca koji nije kriv za svoje stanje, niti njegovi roditelji. Evo, to je jedan prekrasan odgovor na naše pitanje i o patnji, zašto se dopuštaju neke stvari, da ne idemo povijest o patnje i prvoga grijeha, i morala i nemorala. Zadržat ćemo se baš na ovome što je Isus danas komentirao sa ljudima oko sebe. Svatko od nas će umrijeti i to se treba svakodnevno posvješćivati. I kažu da je to nešto, evo, zaista blagoslovljeno što ti netko može reći: memento mori, sjeti se da ćeš umrijeti. I kad je tako, onda zaista trebamo podrediti naš život tako da bude uvijek u ljubavi i istini, onda smo sigurni da živimo s Bogom, onda smo sigurni da zaista nas čeka ta vječna radost koja nam je obećana unatoč svoj patnji, muci ovoga svijeta. No dok mi ne otiđemo Gospodinu, bit ćemo neki puta i bolesni, je li tako? I vidimo razne ljude oko nas koji su više ili manje griješni, tko smo mi da sudimo, koji su bolesni na jači ili manji način. Evo, vidimo ih već koliko smo živi. Ja sam živ 37 godina života i puno sam patnje oko sebe u životu vidio, pogotovo kao svećenik. I zato je interesantno svejedno moliti za ozdravljenje. Jer unatoč tome što ćemo umrijeti, mi se možemo nadati i fizičkom ozdravljenju neki puta. Baš zbog toga, prije svega, da se očituje Božja ljubav u ovome svijetu. Znate, zato treba moliti za nečije ozdravljenje. Jer Gospodin želi sada pokazati da je živ. Želi sada pokazati svoj znak. Njegov znak je zdravlje. Ali zdravlje prije svega ono duševno. Znate, bez duševnog zdravlja nam je uzelo to fizičko. On prigovara ovima koji se prave da vide, a zapravo ne vide. I to govori da je njegov sud. To je njegov sud. Da oni koji se prave da vide, da zapravo ne vide, da su slijepci. A oni koji ne vide, da će ozdraviti od svoje sljepoće, koji se priznaju takvima. Zato uvijek nas Gospodin želi potaknuti: priznajte se slabima i potrebnima. Priznajte se bolesnima. Ja želim doći u vaš život i pokazati da sam blizu. Želim vas ozdraviti. Ali dok god vi ne želite priznati mene, kako da onda ja dođem u vašu blizinu i pomognem vam da živite čista srca, radosna srca, mirna srca? Evo, zaista, pa ja sam patio. Ja sam otišao na križ u 33. godini života, kad su bile najbolje i najjače moje godine. Ali moje srce je bilo zdravo. Zato ono što imaš života, iskoristi ga kvalitetno. Daj ga meni, ja ću te ozdraviti. Evo, to je njegova poruka danas. Nemojmo gledati tko je zbog čega kriv i tko je zašto bolestan i razmišljati da je netko više sagriješio od drugoga, nego molimo za nečije ozdravljenje, jer se Gospodin i preko nas proslavlja.
I vidimo prekrasne neke zajednice po Hrvatskoj koje imaju takve darove, da se Gospodin proslavlja preko njih i da mnogi ozdravljaju od svojih i fizičkih bolesti. Evo, zaista naš Gospodin nije Bog mrtvih, nego Bog živih. Zato je to jedan veliki znak, unatoč tome što ćemo mi umrijeti, pa se možemo pitati čemu onda služi nečije fizičko ozdravljenje. Pa služi baš zato da se Gospodin proslavi danas u mome i tvome srcu. I u srcu onoga koji je okorio griješnik. Sami znate koliko je njih otišlo i u Lourdes, koliko je bilo onih koji su bili protiv vjere, protiv Boga, a koji su se tamo obratili, koji su otišli na razna mjesta u svijetu koja su Božjom milošću čudotvorna, sa velikom skepsom, pa su ozdravili od svojih fizičkih bolesti ili neko iz njihovih obitelji, pa su došli Bogu, došli su istinskoj vjeri. Mi ne znamo putove Božje, oni su čudesni. Na nama je da sve preporučimo Gospodinu. Neka ova nedjelja prođe u znaku zahvaljivanja za sve Božje u našemu životu. Bog vas blagoslovio.